ovdje danas. Ima još priloga novine, još jedne sportske, možda neko želi danas. Sportske večeri, Globus Novi 24. Možda još neko novine želi, hvala lijepa, dobro. Dobro, dobro. Će gospođa ovamo negdje? Ja imam 35. 35, samo da... Sada tu je negdje naprijed morate imati. Ovdje su veći brojevi. A vidimo dolje, ovdje dolje negdje. 308. Naprijed je još ovdje.